Ovo su trikovi potpuno ilegalni koje ne bi trebao raditi nikada, ili je to ono što bi ti rekli kako bi nastavio činiti pogreške i trošiti do 90% snage sa svojim automobilom. Zato mi je jedan stari umirovljeni mehaničar objasnio da većina vozača umre, a da nikada nisu upoznali pravi potencijal svog vozila. Marke, pod pritiskom gušećih vladinih propisa i potrebe za prodajom automobila, koji traju točno onoliko koliko traje njihovo jamstvo, isporučuju strojeve koji rade jedva na 60% svog stvarnog kapaciteta. Tvoj automobil nije spor. Tvoj automobil je u zatvoru softvera i mehaničkih kompromisa dizajniranih za najnespretnijeg i najnemarnijeg vozača na planetu. I zato ćemo danas razbiti pečate tog zatvora, uronit ćemo u unutarnju transformaciju taj niz promjena koje ne zahtijevaju velike proračune, ali zahtijevaju znanje koje marke radije drže pod ključem. Ali budi siguran da ostaneš, jer ću ti otkriti na mjestu broj 1 jednu od najjeftinijih, najjednostavnijih i glupo učinkovitih modifikacija koje možeš napraviti u vlastitoj garaži. Pripremi se za ulazak u podzemlje elitne mehanike, gdje se učinkovitost pretvara u agresiju, a inženjering se transformira u umjetnost. Broj 14. Resetiranje adaptivnog učenja prijenosa. U srcu većine modernih vozila kuca kontrolna jedinica prijenosa koja je mnogo pametnija, a istovremeno i ljenija nego što zamišljate. Ovaj sustav, tehnički poznat kao adaptivno upravljanje mjenjačem, dizajniran je da promatra svaki vaš pokret kao da je tihi špijun. Analizira pritisak koji vršite na papučicu gasa, brzinu kojom pomičete stopalo, učestalost vaših kočenja i vrijeme koje provodite u praznom hodu. S tim informacijama, računalo stvara profil vožnje koji traži maksimalnu uglađenost i minimalnu potrošnju goriva. Problem nastaje kada taj profil postane previše konzervativan zbog svakodnevne rutine prometnih gužvi i gradske vožnje. Kada provodite tjedne vozeći od kuće do posla usred prometa, kontrolna jedinica prijenosa odlučuje da ste vozač koji cijeni mekoću iznad svega. Kako bi vam ugodila, počinje smanjivati hidraulički pritisak unutarnjih spojki kako bi promjene bile neprimjetne, odgađa odziv gasa kako bi izbjegla trzaje i uvijek traži najviši mogući stupanj prijenosa kako bi zadržala niske okretaje. Rezultat je automobil koji se osjeća isključenim, sporim i frustrirajućim kada mu konačno odlučite zahtijevati snagu na otvorenoj cesti. Nije da je motor izgubio snagu, nego je prijenos zaboravio kako se boriti. Ilegalna promjena ovdje sastoji se u izvršavanju protokola dubokog resetiranja koji potpuno briše ovu memoriju adaptacije, vraćajući logiku prijenosa na njezine izvorne tvorničke vrijednosti. Ovisno o marki vašeg automobila, to može uključivati niz pritisaka na papučicu gasa s upaljenim kontaktom, ali ugašenim motorom, ili korištenje dijagnostičkog alata putem serijskog komunikacijskog priključka. Izvođenjem ovog postupka uklanjate nakupljenu elektroničku lijenost. U trenutku kada ponovno pokrenete automobil nakon ovog resetiranja, prijenos se nalazi u stanju maksimalne budnosti. Promjene postaju oštre, smanjenja stupnjeva prijenosa su trenutačna i osjećaj kašnjenja između vašeg stopala i kotača potpuno nestaje. To je kao da ste ubrizgali dozu adrenalina u središnji živčani sustav svog automobila, dopuštajući mu da reagira žestinom za koju ste mislili da postoji samo u prodajnim katalozima. Ovaj proces učenja je kontinuiran, stoga veterani mehaničari preporučuju izvođenje ovog resetiranja svaki put kada osjetite da automobil počinje omekšavati. Brisanjem loših navika računala dopuštate hardveru da radi svojim maksimalnim mehaničkim kapacitetom. To je prvi temeljni korak za bilo koju transformaciju. Uklanjanje digitalnih filtara koje proizvođači nameću kako bi zaštitili udobnost putnika na račun duše stroja. Automobil koji reagira brzo je sigurniji automobil i definitivno mnogo uzbudljiviji za vožnju. Broj 13. Airbox mod i optimizacija dinamičke indukcije. Da bismo razumjeli zašto je promjena broj 13 tako radikalna, prvo moramo shvatiti da je motor s unutarnjim izgaranjem u biti divovska pumpa za zrak.
Njegova sposobnost generiranja energije izravno ovisi o tome koliko zraka može usisati, stisnuti i pomiješati s gorivom. Proizvođači, međutim, imaju prioritet koji se često sukobljava s čistim performansama, tišina u vožnji. Kako motor ne bi emitirao urlik usisavanja koji bi mogao uplašiti prosječnog kupca, inženjeri pune sustav usisavanja rezonantnim komorama, restriktivnim cijevima, plastičnim deflektorima i zavojitim putevima koji služe kao prirodni prigušivači. Svaki od ovih dijelova predstavlja fizičku prepreku koju zrak mora zaobići, stvarajući turbulencije i gubitak pritiska koji guši potencijal motora. Airbox mod je jedna od najneshvaćenijih i najpodcijenjenijih modifikacija u svijetu automobilskih performansi. Mnogi entuzijasti griješe kupujući jeftine konusne filtre zraka, koji na kraju apsorbiraju topli zrak iz prostora motora. Topli zrak je rjeđi u kisiku, što uzrokuje da računalo automobila smanji ubrizgavanje goriva kako bi izbjeglo oštećenja, rezultirajući neto gubitkom snage. Prava transformacija događa se kada optimiziramo originalnu kutiju za zrak. Otvaranjem ove komponente često otkrivamo labirint plastike dizajniran za poništavanje zvučnih frekvencija. Prvi korak ove promjene je fizičko uklanjanje svih ovih deflektora i zaglađivanje unutarnjih stijenki kutije za zrak kako bi se eliminirala bilo koja točka nepotrebnog trenja. Ali stvarno strateški dio ove promjene je stvaranje prirodne prisilne indukcije. Mnogi automobili usisavaju zrak iz zaštićenog i toplog područja blizu hladnjaka. Mod uključuje preusmjeravanje ili proširenje ulazne cijevi prema zoni visokog pritiska na prednjem dijelu vozila, idealno iza rešetke ili u donjem dijelu blatobrana, gdje je zrak značajno hladniji i nalazi se pod većim pritiskom kada je automobil u pokretu. Radeći to, transformirate kutiju za zrak u komoru s pozitivnim pritiskom. Kako se brzina povećava, zrak je gurnut prema filtru većom snagom, nadmašujući prirodni otpor sustava i hraneći cilindre s mnogo bogatijim i gušćim nabojem kisika. Ova promjena ne samo da se odražava u primjetnom povećanju okretnog momenta motora u srednjem rasponu okretaja, već također poboljšava učinkovitost goriva pod uvjetima krstarenja. Zahtijevajući manje napora za usisavanje zraka, motor radi s manjim opterećenjem pumpanja. Zvuk koji dopire ispod haube potpuno se mijenja. Prestaje biti anemično zujanje i postaje duboko i snažno usisavanje koje vam govori da motor diše punim plućima po prvi put u svom radnom vijeku. To je poboljšanje čistog inženjeringa koje poštuje toplinsku zaštitu originalne kutije, ali uklanja ograničenja koja su računovođe i stručnjaci za marketing nametnuli originalnim dizajnerima motora. Broj 12. Instalacija sustava za dekantiranje ulja profesionalnog ranga. Tajna broj 12 vodi nas u dubine problema koji tiho pogađa sve moderne motore, posebno one opremljene izravnim ubrizgavanjem goriva. U pokušaju smanjenja štetnih emisija, proizvođači su usavršili sustav pozitivne ventilacije kućišta radilice. Tijekom rada motora, mala količina plinova izgaranja i para vrućeg ulja prodiru kroz klipne prstenove u kućište radilice. Kako bi se spriječilo da ovi štetni plinovi pobjegnu u atmosferu ili unište brtve motora zbog nadpritiska, oni se recirkuliraju natrag u usis kako bi se ponovno spalili u cilindrima. Problem je u tome što su ove pare vrućeg ulja, pomiješane s vlagom i ostacima goriva, izuzetno ljepljive. U starim motorima benzin se ubrizgavao prije usisnih ventila, što je služilo za stalno kupanje i čišćenje ventila od bilo kakvih ostataka. Međutim, u modernim motorima s izravnim ubrizgavanjem, gorivo se ubrizgava izravno u komoru za izgaranje. To znači da usisni ventili nikada nisu oprani benzinom. S prolaskom vremena, pare ulja koje recirkuliraju iz kućišta radilice zapeku se na vrućim usisnim ventilima, stvarajući koru tvrde i porozne čađe koja raste kao mehanički rak. Ovo nakupljanje ograničava protok zraka, uzrokuje turbulencije koje kvare mješavinu zraka i goriva i može dovesti do zatajenja paljenja, masovnog gubitka snage i drastičnog povećanja potrošnje dizela ili benzina. Instalacija dekantera ulja, profesionalno poznatog kao oil catch can,
definitivna je preventivna kirurgija za ovo zlo. Ovaj uređaj se postavlja u liniju recirkulacije para. Njegova unutrašnjost nije obična prazna posuda. Sadrži niz pregrada, mrežica od nehrđajućeg čelika i kondenzacijskih komora dizajniranih za iznenadno hlađenje para ulja. Pri hlađenju ulje se kondenzira i odvaja od plinova, padajući na dno spremnika i dopuštajući da se samo čist zrak bez ostataka vrati u usis motora. To je modifikacija koju proizvođači ne uključuju serijski iz čisto logističkog razloga. Zahtijeva da vlasnik automobila ručno isprazni spremnik svako određeno vrijeme, a znaju da bi većina vozača to zaboravila učiniti. Implementacijom ovog sustava štitite zdravlje pluća svog automobila. Čisti usisni ventili osiguravaju da unutarnja aerodinamika motora ostane točno onakva kakvom su je inženjeri dizajnirali u simulacijskom računalu. Razlika u uglađenosti praznog hoda i u trenutačnom odzivu turba je neposredna nakon nekoliko tisuća kilometara korištenja. To je razlika između motora koji se polako guši vlastitim ostatkom i onoga koji udiše čist zrak, održavajući svoju maksimalnu snagu tijekom stotina tisuća kilometara. Za bilo koji motor s turbopunjačem ova promjena je apsolutno obavezna, ako je cilj transformirati automobil u stroj visokih performansi, sposoban izdržati kontinuirane zlouporabe bez gubitka učinkovitosti. Broj 11. Pojačanje električne infrastrukture ili Big 3 Upgrade. Dolazimo do mjesta broj 11 kako bismo razgovarali o sustavu koji entuzijasti brzine najviše zanemaruju. Električni sustav. Većina ljudi vidi svoj automobil kao skup metalnih dijelova koji se kreću međusobno, ali stvarnost je da je moderno vozilo računalna mreža velike brzine koja ovisi o preciznim električnim impulsima za rad. Svaki put kada svjećica ispali iskru, svaki put kada se injektor otvori na samo nekoliko milisekundi i svaki put kada senzor kisika pošalje očitanje središnjoj jedinici, ovisi se o kvaliteti električnog protoka. Međutim, radi uštede težine i troškova proizvodnje, kabeli koji povezuju glavne komponente obično su tanki, lošije kvalitete i skloni električnom otporu kako stare i oksidiraju. Big 3 Upgrade sastoji se od zamjene ili pojačanja 3 temeljna kabela električnog sustava kabelom industrijskog kalibra, općenito od čistog bakra i s mnogo većom debljinom od tvorničke. Ti kabeli su onaj koji ide od alternatora do pozitivnog pola akumulatora, onaj koji povezuje negativni pol akumulatora s šasijom automobila i onaj koji povezuje blok motora s šasijom. Može se činiti kao mala promjena, ali njezini učinci su seizmički. Smanjenjem električnog otpora ovih kritičnih točaka omogućujete alternatoru da radi s manje napora i da se akumulator puni mnogo učinkovitije. Ali najvažnije se događa u sustavima upravljanja motorom. S robusnom električnom infrastrukturom napon automobila se stabilizira. Umjesto fluktuacija koje zbunjuju osjetljive senzore, sustav prima čistu i konstantnu struju. To znači da svici paljenja mogu generirati mnogo snažniju i topliju iskru, osiguravajući da svaka kap goriva u komori za izgaranje potpuno izgori. Injektori goriva, koji su u biti visoko precizni elektromagneti, reagiraju brže i točnije, optimizirajući isporuku snage u cijelom rasponu okretaja. Osim toga, ova promjena uklanja električne šumove koji mogu utjecati na kvalitetu zvuka audio sustava i brzinu obrade upravljačke jedinice. Mnogi veterani mehaničari vidjeli su kako se automobili koji su patili od nestabilnog praznog hoda, neobjašnjivih trzaja ili svjetala koja su treperila pri paljenju klima uređaja trenutačno liječe ovom promjenom. To je kao čišćenje arterija sportaša kako bi krv tekla bez prepreka. Ako planirate dodati više snage putem reprogramiranja ili teških mehaničkih dijelova, Big 3 Upgrade je temelj na kojem trebate graditi. Bez savršene električne struje, najmoćniji motor na svijetu bit će spor u svojim reakcijama. To je promjena koja se ne vidi na prvi pogled, ali se osjeća u vrhovima prstiju svaki put kada zahtijevate neposredan odgovor od stroja. Broj 10. Eliminacija parazitske fleksije pomoću poliuretanskih čahura.
Kada pritisnete gas svog automobila, pokreće se bitka fizičkih sila ispod haube. Motor generira masivni okretni moment koji pokušava okretati radilicu, ali prema trećem Newtonovom zakonu, taj isti okretni moment pokušava okrenuti cijeli motor u suprotnom smjeru unutar prostora motora. Kako bi spriječili da ove vibracije i pokreti stignu do kabine i smetaju putnicima, proizvođači koriste nosače motora izrađene od vrlo meke gume, često dizajnirane s šupljinama kako bi se maksimizirala apsorpcija udaraca. Problem je u tome što je ta guma toliko fleksibilna da, pod agresivnom vožnjom, dopušta motoru da se njiše nekoliko centimetara prije nego što snaga stvarno stigne do kotača. To pretjerano kretanje poznato je kao parazitska fleksija i jedan je od najvećih kradljivaca performansi u cestovnom automobilu. Svaki milimetar koji se motor pomakne u svojim nosačima je energija koja se ne prenosi na asfalt. Osim toga, ovo njihanje uzrokuje zloglasni wheel hop ili odskakanje prednjih kotača, gdje gume nasilno i nepravilno gube i dobivaju trakciju pri brzim polascima, što može uništiti poluosovine i prijenos u nekoliko sekundi. Promjena broj 10 sastoji se u zamjeni ovih mekih gumenih čahura, posebno na donjem nosaču torzije ili dogbone, komponentama izrađenim od poliuretana visoke gustoće. Poliuretan je materijal koji kombinira trajnost plastike s elastičnošću gume, ali s značajno većom krutošću. Instalacijom ovih čahura blokirate nepotrebno kretanje bloka motora. Transformacija u iskustvu vožnje je radikalna. Odjednom, veza između gasa i kretanja automobila postaje telepatska. Kada ubrzavate, automobil se trenutačno lansira naprijed, jer motor više ne troši vrijeme na uvijanje unutar šasije. Osim toga, promjene stupnjeva prijenosa u ručnim automobilima postaju mnogo preciznije i izravnije, jer polužje mjenjača ostaje u svom ispravnom položaju umjesto da bude pomaknuto kretanjem motora. Istina je da ova promjena uvodi blago povećanje vibracija koje se osjećaju u kabini kada je automobil u praznom hodu, ali za vozača koji želi transformirati svoj auto u zvijer, ta mala žrtva je medalja časti. To je osjećaj upravljanja čvrstim i odlučnim strojem, a ne omekšanom plastičnom igračkom. Uklanjanje parazitske fleksije ključno je za bilo koji automobil koji teži savršenoj trakciji i odzivu šasije dostojnom natjecateljskog vozila. To je završni korak za usidrenje snage u fizičku stvarnost tla. Broj 9. Bypass ventila za odgodu spojke CDV. Ovo mjesto posvećeno je isključivo onima koji još uvijek brane umjetnost upravljanja trima papučicama. U mnogim luksuznim i modernim sportskim vozilima postoji skrivena komponenta u hidrauličnoj liniji spojke poznata kao ventil za odgodu spojke ili CDV, Clutch Delay Valve. Riječ je o malom restriktoru s minijaturnim otvorom koji fizički ograničava brzinu kojom hidraulična tekućina može teći kada otpustite papučicu. Proizvođači su ugradili ovaj dio kako bi zaštitili prijenos od vozača koji bi mogli biti previše nagli, osiguravajući da se spojka uvijek aktivira glatko i polako, bez obzira na to koliko brzo maknete nogu. Za prosječnog vozača to prolazi nezapaženo, ali za nekoga tko traži apsolutnu kontrolu nad svojim strojem, CDV je tehnička noćna mora. Čini osjećaj spojke nedosljednim i spužvastim. Ako pokušate izvršiti brzu promjenu stupnja prijenosa tijekom intenzivnog ubrzanja, ventil spriječava da spojka odmah zagrize, uzrokujući nepotrebno proklizavanje koje vam ne samo oduzima dragocjeno vrijeme, već i pregrijava disk spojke i drastično skraćuje njegov radni vijek. To je elektronička dadilja prerušena u mehanički dio koja vas spriječava da savršeno sinkronizirate motor s prijenosom. Ilegalna promjena u ovom slučaju je fizičko uklanjanje ovog restriktora ili njegova zamjena cijevi izravnog protoka. Izvođenjem ovog bypassa vraćate čistu mehaničku vezu. Papučica spojke postaje predvidljiva i iskrena. Ako želite glatku promjenu, modulirate je vlastitom nogom. Ako želite trkaću promjenu koja udara kotače svom žestinom motora, automobil vam to konačno dopušta. Dobitak u kvaliteti sportske vožnje je neprocjenjiv. Odjednom možete izvoditi tehnike poput peta prsti s preciznošću koja se prije činila nemogućom.
Vraćate sposobnost da osjetite točno kada disk dodiruje zamašnjak, transformirajući iskustvo vožnje iz nečega filtriranog u nešto visceralno. To je jeftina promjena koja ne zahtijeva skupe dijelove, ali vraća dušu bilo kojem automobilu s ručnim prijenosom. Broj 8. Podešavanje pretkrata paljenja i optimizacija toplinskog ciklusa. Vrijeme paljenja je parametar koji točno definira u kojem trenutku skače iskra sa svječice u odnosu na položaj klipa. Tvornički, automobili dolaze s vrlo konzervativnom mapom paljenja. Inženjeri moraju predvidjeti da se automobil može voziti u ekstremnim uvjetima s gorivom niske kvalitete ili od strane vozača koji zanemaruju osnovno održavanje. Zbog toga odgađaju paljenje kako bi izbjegli detonaciju ili kucanje, žrtvujući znatnu količinu snage i toplinske učinkovitosti. Ako se obvežete koristiti isključivo visokooktansko gorivo i održavati sustav hlađenja u savršenom stanju, promjena broj 8 omogućuje vam da povratite tu izgubljenu snagu. Podešavanje pretkrata paljenja, bilo putem reprogramiranja kontrolne jedinice ili putem fizičkog podešavanja senzora u kompatibilnim motorima, omogućuje da izgaranje započne nekoliko stupnjeva ranije. To osigurava da maksimalni pritisak generiran eksplozijom pogodi glavu klipa u točnom kutu gdje se stvara najveći okretni moment na radilici. Rezultat je motor koji se osjeća mnogo budnijim i s odzivom na gas koji kao da prkosi inerciji vozila. Ali da bi ovaj pretkrat paljenja bio učinkovit i siguran, moramo optimizirati toplinski ciklus motora. To često uključuje ugradnju termostata s nižom temperaturom otvaranja i korištenje svječica s hladnijim toplinskim stupnjem. Održavanjem komore za izgaranje nekoliko stupnjeva ispod tvorničke granice smanjujete rizik od detonacije, dopuštajući motoru da radi u zoni stalne visoke učinkovitosti. To je delikatan ples između kemije goriva i fizike topline. Kada se uradi ispravno, motor ne samo da generira više konjskih snaga, već to čini s manjim naporom, poboljšavajući čak i ekonomičnost goriva pod uvjetima djelomičnog opterećenja. To je konačno podešavanje unutarnje transformacije. Sinkronizacija pulsa motora s maksimalnim kapacitetom kemijske energije dizela ili benzina. Broj 7. Tajna aerodinamike podvozja, paneling. Većina vozača troši $1000 na divovske spojlere i prednje splitere koji, u mnogim slučajevima, samo povećavaju otpor zraka i nepotrebnu težinu. Međutim, prava aerodinamička bitka ne vodi se na karoseriji, već ispod nje. Ako pogledate ispod Ferrarijeva super automobila ili bolida Formule 1, vidjet ćete površinu ravnu i glatku poput biljarskog stola. S druge strane, ako pogledate ispod svog cestovnog automobila, naći ćete kaos ispušnih cijevi, krakova ovjesa, kartera motora i praznih prostora koji djeluju kao nevidljivi padobrani. Pri visokim brzinama, zrak koji prolazi ispod automobila postaje turbulentan, udarajući u svaku od tih komponenti i stvarajući uzgon koji čini upravljanje nestabilnim i opasnim uz drastično kočenje automobila. Tajna panelinga sastoji se u imitiranju te arhitekture ravnog podvozja koristeći lagane materijale poput aluminijskih limova ili visokootpornih plastičnih kompozita poput Dibonda. Cilj je zabrtviti protok zraka od donjeg ruba prednjeg branika do stražnje osovine. Stvaranjem glatke površine, zrak ubrzava ispod automobila. Prema Bernoullijevu principu, zrak koji se kreće brže ima manji pritisak. Ova razlika u pritisku između sporog zraka koji prolazi odozgo i brzog zraka koji prolazi odozdo stvara efekt usisavanja koji lijepi automobil za asfalt bez potrebe za spojlerima koji smanjuju vašu maksimalnu brzinu. Implementacija ovoga zahtijeva pedantno planiranje upravljanja toplinom, ostavljajući strateške otvore, NACA kanale, kako se ispuh i prijenos ne bi pregrijali. No rezultati su transformativni. Stabilnost na autocesti raste eksponencijalno, buka vjetra nestaje, a maksimalna brzina može se značajno povećati jednostavno zato što se motor više ne mora boriti protiv masivne turbulencije koju je ranije vukao ispod šasije. To je ultimativni trik aerodinamičke učinkovitosti koji luksuzne marke skrivaju iza skupih panela od karbonskih vlakana.
Broj 6. Konverzija na visokonaponske zavojnice, R8 stil. U potrazi za savršenim izgaranjem napon je kralj. Mnogi moderni motori s 4 i 6 cilindara koriste indukcijske zavojnice dizajnirane za civiliziranu upotrebu, s izlaznom energijom dovoljnom za sagorijevanje standardne stehiometrijske smjese. Ali kada počnemo modificirati usis, ispuh ili pritisak turba, gustoća zraka unutar cilindra toliko se povećava da se originalna iskra može ugasiti ili postati nestabilna pod ekstremnim opterećenjem. To uzrokuje mikrozatajenja paljenja, misfires, koja ne aktiviraju uvijek lampicu kvara, ali kradu konjske snage i prljaju motor nesagorjelim gorivom. Konverzija na visokonaponske zavojnice, poznate u tuning zajednici kao crvene zavojnice, Audija R8 ili ekvivalentni sustavi visokih performansi, potpuna je promjena pravila igre. Ove zavojnice dizajnirane su da isporuče mnogo dužu, intenzivniju i dosljedniju iskru, čak i u uvjetima brutalnog unutarnjeg pritiska. Ugradnjom ovih dijelova, često zahtijevajući samo fizički adapter ili manju prilagodbu ožičenja, omogućujete motoru rad s malo širim zazorom svječice. Veća iskra znači da se fronta plamena širi brže i ujednačenije kroz cijelu komoru za izgaranje. Trenutačni učinak je uglađenost vožnje za koju niste mislili da bi vaš motor mogao imati. Automobil bolje pali na hladno, prazni hod se stabilizira poput švicarskog sata i, što je najvažnije, isporuka snage u gornjem dijelu okretomjera postaje linearna i bez oklijevanja. Uklanjate najslabiju kariku u lancu paljenja. Uz potpuno izgaranje ne dobivate samo stvarnu snagu, već i smanjujete temperaturu ispušnih plinova, štiteći svoj turbo i omogućujući računalu da pomakne vrijeme paljenja bez rizika od detonacije. To je najučinkovitija električna nadogradnja za bilo koji motor koji teži biti zvijer. Broj 5. Bypass kućišta leptira gasa, coolant bypass. Ovo je terenski trik koji puristi toplinske učinkovitosti obožavaju. Tvornički, većina automobila ima 2 crijeva antifriza koja prolaze kroz kućište leptira gasa. Službena svrha toga je spriječiti zamrzavanje leptira u ekstremno hladnim klimama, poput Sibira ili Sjeverne Kanade, zbog efekta hlađenja širenjem zraka. Međutim, za 99% vozača u umjerenim ili toplim klimama to je ogroman nedostatak. Antifriz koji cirkulira na oko 90 stupnjeva Celzijevih fizički zagrijava kućište leptira, koje za uzvrat zagrijava zrak koji pokušava ući u motor. Kao što znamo, topli zrak je neprijatelj snage. Što je zrak topliji, sadrži manje molekula kisika po kubnom centimetru, što prisiljava EQ da ubrizgava manje goriva kako bi održao ispravan omjer. Coolant bypass sastoji se od spajanja ta 2 crijeva s kućišta leptira i njihovog međusobnog spajanja konektorom, dopuštajući tekućini da teče bez zagrijavanja usisa. To je modifikacija koja košta doslovno koliko i jedna obujmica i 10 minuta rada. Održavanjem kućišta leptira hladnim na dodir, čak i nakon sati vožnje, osiguravate da zrak zadrži svoju maksimalnu gustoću neposredno prije ulaska u usisnu granu. Dobitak se može činiti malim na ispitnom stolu, ali poboljšanje odziva na gas u vrućim danima je primjetno. Uklanjate parazitski izvor topline koji služi samo za vremenski uvjet koji vjerojatno nikada nećete sresti. To je primijenjena logička inženjerija za povrat učinkovitosti koju vam je ukrao pretjerani oprez proizvođača. Broj 4. Obmana jad senzora promđenživi otpornik. Ulazimo na teren trikova stare škole koji graniče s ilegalnim zbog svoje jednostavnosti i učinkovitosti. Senzor temperature usisnog zraka, IAT, jedan je od ključnih doušnika upravljačke jedinice automobila. Ako senzor kaže da je zrak vruć, jedinica odgađa paljenje i smanjuje količinu goriva kako bi spriječila oštećenja. Ako senzor kaže da je zrak hladan, jedinica razumije da je dostupno više kisika i postaje agresivnija s mapom goriva i vremenom paljenja. Trik se sastoji u presretanju signala ovog senzora korištenjem specifičnog električnog otpornika ili potenciometra, promjenjivog otpornika. Laganim mijenjanjem otpora strujnog kruga lažemo računalu
navodeći ga da vjeruje da je vanjski zrak između 10 i 15 stupnjeva hladniji nego što stvarno jest. Kao odgovor, jedinica prilagođava parametre ubrizgavanja za bogatiju smjesu i naprednije paljenje. To je u biti fizičko reprogramiranje niskog troška. Međutim, ovaj trik zahtijeva preciznost. Ako pretjerate i kažete mu da je zrak na minus 40 stupnjeva, automobil će ući u sigurnosni način rada. Cilj je pronaći tu slatku točku gdje se automobil osjeća snažnije i s više okretnog momenta pri niskim okretajima. Važno je naglasiti da ovaj trik najbolje funkcionira na automobilima s atmosferskim motorima ili s manje složenim sustavima upravljanja, ali čak i na modernim automobilima omogućuje kompenzaciju gubitka performansi koji se događa kada se motor zagrije u prometu. To je zanatski način preuzimanja kontrole nad sigurnosnim mapama ECU-a i prisiljavanja stroja da pruži najbolje od sebe u svakom trenutku, uz pretpostavku da vozač zna da koristi gorivo dobre kvalitete kako bi izdržao tu dodatnu agresivnost. Broj 3. Podešavanje agresivne geometrije ovjesa. Kada odvezete svoj automobil u konvencionalnu radionicu za centriranje trapa, tehničar jednostavno traži da vrijednosti budu u zelenom koje propisuje proizvođač. Te su vrijednosti dizajnirane da automobil bude predvidljiv, da ne skreće s pravca i iznad svega da teži pod upravljanju, da automobil bježi preko nosa u paničnim situacijama, jer je to lakše kontrolirati neiskusnom vozaču. Ali ako želite zvijer koja proždire zavoje, zeleno proizvođača je vaš neprijatelj. Promjena broj 3 je traženje agresivnog podešavanja geometrije koje većina radionica odbija učiniti iz straha od trošenja guma. Govorimo o dodavanju negativnog nagiba, negative camber, na prednjoj osovini. Naginjanjem gornjeg dijela kotača prema unutra osiguravate da, kada se automobil osloni u oštrom zavoju i karoserija se nagne, kontaktna površina vanjske gume bude savršeno ravna s tlom, nudeći masivno bočno prijanjanje. To nadopunjujemo podešavanjem usmjerenosti kotača, to je blizu nule ili blago divergentno sprijeda za trenutačan i agresivan ulazak u zavoj. Na stražnjoj osovini dodir pozitivne konvergencije pomoći će da se automobil osjeća stabilno pri visokim brzinama bez žrtvovanja agilnosti. Ovo podešavanje transformira automobil. Upravljač se osjeća težim, komunikativnijim i preciznijim. Automobil se prestaje boriti protiv zavoja i počinje teći kroz njih. Da, unutarnji dijelovi guma trošit će se malo brže ako vozite samo ravno, ali žrtva se isplati svaki put kada osjetite da šasija sluša vaše naredbe bez najmanjeg kašnjenja. To je razlika između vožnje kućanskog aparata i pilotiranja preciznim oružjem. Da bismo ovo podešavanje podigli na sljedeću razinu, moramo razgovarati o elastičnoj memoriji serijskih čahura. Kada podešavate negativni nagib, nije dovoljno samo pomaknuti ekscentrične vike. Vitalni terenski trik je obaviti centriranje s težinom vozača simuliranom na sjedalu. Vreća pijeska od 80 kg može promijeniti konvergenciju dovoljno da uništi savršen ulazak u zavoj. Osim toga, za vozila s prednjim pogonom, ilegalna tajna za uklanjanje kroničnog podupravljanja je podešavanje stražnjeg dijela s laganom divergencijom, toe out. To potiče ponašanje gdje stražnji dio pomaže rotirati automobil u vrhu zavoja, omogućujući vam da ubrzate mnogo ranije. To je konfiguracija koja zahtijeva čvrste ruke, jer automobil postaje nervozan pri snažnim kočenjima, ali upravo ta nervoza omogućuje iskusnom vozaču da postavi nos automobila s kirurškom preciznošću tamo gdje drugi nalaze samo zid škripećih guma. Broj 2. Kratki spoj ventilatora, low temp switch. Toplina je tihi ubojica performansi. Većina modernih automobila dizajnirana je za rad na prilično visokim temperaturama rašladne tekućine zbog emisija. Međutim, na tim temperaturama prostor motora postaje pećnica koja zagrijava sve okolne komponente, a ECU često počinje štititi motor smanjujući snagu. Trik broj 2 sastoji se u ugradnji prekidača temperature s niskim aktiviranjem za ventilator hladnjaka ili, u nedostatku toga, sustava ručnog upravljanja iz kabine. Cilj je da se glavni ventilator uključi na 82 do 85 stupnjeva umjesto da čeka 98.
Održavanjem motora u ovom nižem toplinskom rasponu spriječavate pretjerano širenje metala i održavate viskoznost ulja u njezinoj optimalnoj točki protoka. Najvažnije je da računalo detektira da je motor u sigurnoj zoni konstantnog rada, što mu omogućuje da zadrži mape maksimalne snage mnogo dulje bez ulaska u načine smanjenja zbog topline. Na terenu, mnogi entuzijasti jednostavno premoste relej ventilatora prekidačem na kontrolnoj ploči. Prije utrke ili uspona na planinu, ručno uključite ventilator kako biste prethodno ohladili sustav. To je jednostavan trik koji osigurava da, dok drugi automobili gube snagu zbog nakupljene topline, vaša zvijer nastavi gurati istom snagom kao i pri prvom jutarnjem ubrzanju. To je potpuna kontrola nad termodinamikom vozila. Pravo majstorstvo u ovoj točki nije samo uključiti ventilator, već razumjeti toplinsku inerciju bloka od željeza ili aluminija. Napredni trik sastoji se u ugradnji diode u krug klima uređaja kako ECU. Pri ručnom aktiviranju ventilatora ne bi detektirao dodatno opterećenje motora i ne bi mijenjao prazni hod. Snižavanjem radne temperature sa 100 stupnjeva na stabilnih 85 smanjujete unutarnji pritisak u sustavu hlađenja, što spriječava curenja na brtvama i crijevima pod stresom. Ali najvažniji je učinak na usisnu granu. Budući da je motor hladniji, radijacijska toplina koja se diže prema usisu je manja, omogućujući sustavu coolant bypass iz 5. mjesta da radi sa 100% učinkovitošću. To je ekosustav hladnoće koji održava motor u stanju vječnog jutra, gdje je zrak uvijek gust i metal se nikada ne širi do točke stvaranja pretjeranog parazitskog trenja. Broj 1. Grounding kit injektora i senzora. Stižemo na prvo mjesto s najjeftinijom i, paradoksalno, jednom od najviše zanemarenih promjena. Stabilizacija mase visoke vjernosti. Kao što smo spomenuli u prethodnom poglavlju, električni sustav je vitalan, ali postoji specifičan detalj koji čini razliku između motora koji radi dobro i onoga koji radi brutalno. Referentni napon injektora i kritičnih senzora. Senzori položaja radilice, faze i sami injektori goriva rade s varijacijama milivolta. Ako masa na bloku motora ima makar i minimalan otpor zbog oksidacije ili loših tvorničkih kabela, signal postaje šuman. Grounding kit posvećen injektorima sastoji se od izvlačenja kabela mase visokog kapaciteta izravno s letve goriva ili točaka montaže senzora prema negativnom polu akumulatora. Nemojte se pouzdati u strukturu šasije. Metal automobila je loš vodič u usporedbi s kabelom od čistog bakra. Davanjem injektorima savršene i izravne mase, njihovo vrijeme odziva postaje ultra precizno. Isporuka snage postaje linearna, nestaju oni mali trzaji koji se ponekad osjećaju pri punom gasu i motor zvuči oštrije. Ovo je ultimativni trik jer košta sitniš u bakrenom kabelu i stopicama, ali optimizira funkciju najvažnije komponente motora – sustava ubrizgavanja. Motor koji ubrizgava gorivo s preciznošću mikrosekundi je motor koji isporučuje svaku dostupnu konjsku snagu brutalno i konstantno. To je kulminacija unutarnje transformacije. Savršena električna energija, hladan zrak, agresivna geometrija i mehanika koja više ne traži dopuštenje da bude slobodna. Konačna tajna grounding kita leži u eliminaciji šuma petlje mase. U modernom automobilu blok motora djeluje kao povrat struje svječica, što generira vrhove napona od 1000 volti koji teku kroz metal. Ako senzori položaja bregastog vratila ili injektori dijele tu istu masu, njihovi signali niskog napona bivaju kontaminirani. Ultimativni terenski trik je korištenje bakrenih stopica obloženih zlatom ili srebrom kako bi se izbjegla galvanska korozija i povezivanje injektora na čistu točku mase izravno na šasiji, odvojeno od bloka motora gdje se prazne svječice. Izolacijom ovih signala, ECU prestaje primati prljave podatke i ne mora primjenjivati faktore korekcije zbog pogreške. Isporuka snage postaje toliko linearna i jasna da se čini kao da je motor bio unutarnji balansiran u laboratoriju. To je apsolutna električna harmonija.
I to je promjena koja, za manje od $10 u ožičenju, nudi najveći dobitak u osjećaju kontrole i nasilja u ubrzanju. Prošli smo put koji je započeo jednostavnim softverskim resetiranjima, a završio dubokim hakiranjem fizike automobila. Ovih 14 promjena nisu samo modifikacije, one su izjava o namjerama. Primjenom ovih znanja prestali ste biti običan putnik u stroju koji je dizajnirao marketinški odbor kako biste postali arhitekt vlastitih performansi. Vaš automobil sada diše bolje, sagorijeva gorivo s više bijesa, lijepi se za tlo aerodinamičkom inteligencijom i reagira na vaše naredbe s električnom preciznošću koja prije nije postojala.